Drama na kruzeru u Dubrovačkoj luci. U Crystal Serenity netko je unio bombu, a na nesreću putnika planuje i požar. Čega je još bilo u scenariju vježbe u kojoj su sudjelovale hitne službe, donosi Matko Saltarić. Izgledao je kao običan putnik koji se sa izleta vraća na brod, no nakon njega oglasio se alarm. Skenirali smo mu na X-ray mašini jedan ruksak, unutra smo otkrili jedan nepoznat predmet koji nas je asocirao na bombu. Posada je svladala sumnjivca i odmah obavijestila luku. Centar 112 na teren je uputio sve hitne službe. Policija je privela sumnjivca, a posada je počela evakuirati tisuće putnika broda. Pirotehničari su se posvetili eksplozivnoj napravi. Ovo odijelo koje teži 45 kg omogućit će im preživljavanje i u slučaju detonacije 4 kg eksploziva. Naš protueksplozijski odjel policijske uprave Dubrovačko-neretvanske koristi opremu u vrijednosti od 1.800.000 kuna. Kako bi vježba bila što obuhvatnija, vatrogasci su gasili požar koji je zahvatio unutrašnjost broda. Akcija se odvijala i iznutra i izvana. Auto ljestva može dokući do zadnje gore etaže, zadnjeg balkona na 32 metra. Znači dobili smo vodu, možemo vršiti evakuaciju u slučaju potrebe sa te visine. Nakon evakuacije na redu je hitna pomoć. Mi smo došli na trijažu i nije bilo žrtava, znači trijaža je odrađena dobro i nije bilo ova intervencija. Sve je odrađeno na vrijeme, bomba je uklonjena, požar ugašen, putnici spašeni. Zato sve službe treba biti u odličnoj formi, a za njenu provjeru služe ovakve vježbe.